Pa nisu nas htjeli niti priznat. Pa nisu nam dozvolili da se naoružavamo. Toliko to je Evropskoj uniji. I onda mi ulazimo u zajednicu koja nas nije htjela niti priznat, niti naoružat, niti da se branimo. A onda imate tu srpsku mantru, je, svijet nas je razbio. Da nas je on htio njihovu Jugoslaviju. Pa onda nam je nas prvo naoružao i odmah mi nas priznao. Ne bi rata niti bilo. Ali moji Pinokići, Hrvati ne znaju niti odgovoriti, ne znaju povijest. Pričaju gluposti, da ne budem prost. Papa nas je prvi priznao. Kad nas je priznao papa? Priznao nas je 13.1. Pa nije rat počeo 13.1. Rat je već bio i tekako u 6., 7., 8. mjesecu 91. a ne 92. To su povijesne činjenice. I ko nas je prvi priznao? Prvo nas je priznala Slovenija, kad i mi njih. Istog mjeseca, istog datuma, kad smo mi proglasili neovisnost, tad su i oni. A onda su krenule i ove druge države koje tad još nisu bile međunarodno priznate. A od međunarodno priznatih država bila je prva država Island, a nikakav Vatikan. Taj papa Karlo Vojtila nije htio primiti ovoga našega ministra vanjskih poslova, našeg Šeparovića, Zvonimira Šeparovića, čim je čuo da on dolazi u Vatikan radi priznanja Hrvatske. Prvo, s visoka pita po kojim razlogom da se mi ovaj razgovaramo, što će biti predmet razgovora. Pa to pita papa čovjeka koji dolazi iz ratom ugrožene i napadnute Hrvatske. Kao, koji je razlog njihovog susreta? I kad je ovaj rekao po priznanju Hrvatske, ne, nije ga htio ni primiti. Pa dajte Hrvati više otvorite oči, to su povijesne činjenice. Ne, vama su to sve sveci. I onaj koji pucu po Hrvatima, sve su to sveci. Pa onda gdje je vaša budućnost? Pa nemate ju. Ako nemate dovoljno sada razuma ovo što vam govorim, da to shvatite. I da prihvatite, to su činjenice. To nisu floskule, to nisu, ne znam, nagađanja, to su činjenice. Onda nemojte se posežaliti. A što će biti s nami ili što će biti s nama? Nažalost, Hrvatska je bila pod jarmom i Mađara. Znači, u početku, kad su nas okupirali i, nažalost, raskomadali dio tog našeg Hrvatskog kraljestva, jer nisu mogli sve, uz pomoć Prvo križarske vojske, 1096. godine, morate znati da taj upravo koji je jelio, kako se zove, napao našeg Hrvatskog kralja Petra Svačića, neki kažu Snačića, nebitno, da je on svetac u Hrvata, to je Ladislav Arpadović ili Lasaro Arpad, koji ima ni manje ni više nego u Zagrebačkoj katedrali, ima čak i ovaj svoj oltar, on je svetac, na kojem je li katolički kler sa kaptola za njegov imendan, znači kad je sveti Ladislav, pazite, on je svetac u Hrvata koji je napao hrvatski narod i ubio nam Hrvatsko, odnosno probao ubiti našeg hrvatskog kralja. Naravno, on to nije uspio, to je pošlo za rukom njegovom nasljedniku, njegovom Kolomanu, Arpadu, i hoću vam reći, znači, narod koji ima za sveca i za sveca svoje neprijatelje, pa taj narod je osuđen na prokletstvo. Gdje je tu pamet? Tu nema pameti. Nažalost, narod koji svoje pokojne ni na koji način ne poštuje one naše pretke, nego naprotiv poštuje njihove neprijatelje, glorificira njihove ubojice, čak i veliča njihove ubojice u neke velikane, u neke heroje i takve stvari, onda, nažalost, taj narod mora jako dobiti veliku kaznu. Ovi potresi su samo početak onoga što će se tek dogoditi, ovo su samo opomene, jer takav narod mora biti kažnjen. Jer nemate vi pravo glorificirati krvnike vaših predaka, a da to ne bude, kažnjeno. Pa na kraju krajeva, cijeli taj, ajmo reći, od našeg takozvanog Ustava Republike Hrvatske se temelji na čemu? Temelji se na avnohu i zavnohu, temelji se na nekome NOB-u. A šta je taj NOB, takozvani NOB, nego genocid nad hrvatskim narodom? Pa ako se temelji ova država na genocidu nad hrvatskim narodom, onda ova država i ovaj narod nemaju uopće nikakovo pravo da uživaju u nekoj blagodati, a pogotovo u nekom Božem blagoslovu. To je van svake pameti. I zato ima rješenje u nama. Rješenje je li da se okrenete istini i da slijedite istinu bez obzira koliko ona bila sad za vas šokantna, tužna, ružna, užasna, odvratna, ali to je istina. I zato se uvijek orijentirajte prema istini, jer i tako je Mesija rekao, ja sam put istine i život, prema tome ko ide u smjeru istine, on je jednostavno Božji i amen, tu nema druge priče.